Razvoj turizma u Hrvatskoj utemeljen je na porastu broja turista. Povećanje broja kreveta i noćenja mantra je kojom se umirujemo zato što je ostatak gospodarstva u katastrofalnom stanju. Naglašavaju se samo pozitivni učinci turizma, a umanjuju društvene i okolišne posljedice. Takav pristup dovodi do pogrešnog vjerovanja, naročito među političarima, da je turizam lijek za sve ekonomske teškoće s kojima se suočavamo. Kod nas još uvijek postoji vjerovanje da je svaki turizam dobar, da su neki negativni utjecaji neizbježni, ali da ipak dominiraju oni pozitivni. Stoga se stanovnici moraju prilagoditi, strpiti i podrediti. Takav je stav već doveo do uništavanja prirodnih ljepota, onečišćenja okoliša i nezadovoljstva u lokalnoj zajednici, a krajnji je rezultat toga smanjenje privlačnosti samog lokaliteta. Zato nam treba zaokret ka održivom turizmu koji će voditi brigu o očuvanju prirodnih, kulturnih i društvenih resursa i koji će doprinositi i gospodarskom razvoju i podizanju kvalitete života u lokalnoj zajednici. Rovinj je u turizmu stalno među najboljima. 2017. je proglašen i najuspješnijom destinacijom za ljetni odmorišni turizam. No upravo je Rovinj dobar primjer shvaćanja da turizam mora prvenstveno služiti podizanju kvalitete života svojih stanovnika. Park šuma Punta Corente u Rovinju primjer je takvog planiranja turizma. S 54 hektara šume i kilometrima prirodne obale na samo par minuta od grada, Punta Corente je zalogaj kojem bi rijetki političari odoljeli. Zašto ju nisu i ne planiraju prodati, dati u koncesiju, namijeniti izgradnji apartmana ili rezidencijalnog stanovanja? Zašto ju nisu ispunili tematskim parkovima ili betonirali plaže? Zašto su zabranili promet i ne naplaćuju ulaznice? Gradonačelnik Rovinja Marko Paliaga svjestan je društvenog konteksta u kojem se razvija turizam i nastoji kontrolirati njegov razvojni proces kad je u pitanju prostorno planiranje, kako bi se stanovnicima Rovinja omogućio što kvalitetniji život. Ja sam treća već generacija gradonačelnika od novog saziva i osvrnuo bi se na to da je u Rovinju i među Rovincima utkana potreba i želja da se Punta Corente sačuva iz više razloga. Naša strategija je uvijek bila, kao vladajuće trenutno politike, kontinuitet u urbanizmu, kontinuitet u zaštiti okoliša i kontinuitet u održivosti. Održivost uvijek promatramo kroz ravnotežu i kroz sinergiju. Ravnoteža i održivost su zapravo skoro jedan te isti termin, jer mi želimo, smatramo i borimo se da se svi gradski resursi, svi prirodni resursi, sve ono što je nama od Boga ili od prirode dano, da se sačuva i za buduće generacije. Iz tog razloga pažljivo smo uvijek baratali sa prostornim planovima, sa prostorno-planskom dokumentacijom i sa zaštitom okoliša, osobito u dijelovima koji su bili neizgrađeni. Mi dan danas kao Rovinj imamo veliki dio gradskog teritorija koji je zapravo neizgrađen, odnosno nije u planu za gradnju. Dakle, gosti i turizam, pa i bilo koja druga industrija nikada ne bi trebali imati prednost pred kvalitetom života stanovnika. Iz tog razloga smo mi i ovu park šumu zaštitili, sačuvali. Sada se nadamo, sad će dobiti još jednu novu zaštitu, bit će proglašena urbanom šumom kroz novi generalni urbanistički plan, što nam je i novi zakon o šumama dozvolio. Mi je održavamo, mi je oplemenjujemo, sadimo i mislim da je ona zapravo jedno veliki atrakt Rovinja, jedno veliko bogatstvo svih mojih sugrađana. Osobito što evo i danas smo ovdje, zapravo se čovjek može u pola sata odmoriti u ovom miru, nema prometa, čisti zrak, čisto more.
sve je o njenoj vrijednosti za naš grad rečeno. Ona je prepoznatljiva, turisti je prepoznaju, turisti prepoznaju crkvu i tu starogradsku jezgru, ali svakako prepoznaju Pluća, ovaj zeleni dio koji se, evo, na našu sreću nikad neće urbanizirati. Kroz povijest, evo ja to pamtim, u zadnjih 15 do 20 godina uvijek je bilo rasprava, uvijek je postojala rasprava o naplati ulaza u park šumu, da bi se tako lakše održavala park šuma, da se ipak steknu neki novci, ali da se i recimo jedan dio osoba i ljudi koji rade u park šumi, osobito u ljetnim mjesecima, i plati. Međutim, evo s time se nismo nikada slagali i uvijek smo voljeli da ta trasa Punta Corrente, Škaraba i Kuvi budu uvijek svima dostupni, bude normalna pješačka komunikacija, bez barijera, bez ograda, i da svako zapravo, i turista i naš građanin i gost, domaći gost, strani gost, može doći okupati se bez ikakvog troška. Sve je veći broj onih turista kojima kriterij za odabir lokacije postaje očuvana priroda, ljepota i mir. Pa mnogi danas biraju Rovinj upravo zbog park šume Punta Corrente. O tome govori direktorica turističke zajednice Rovinja Odete Sapač. To naše blago, taj zlatni rt Punta Corrente, koje se proteže na preko 54 hektara, potpuno neizgrađeno područje park šuma koja obiluje vegetacijom, je svakako nešto do čega jako puno drže naši građani, ali i naši mnogobrojni gosti. Naime, rijetkost je na Jadranu, meni se barem čini, da jedan grad ima u svojoj neposrednoj blizini, znači u neposrednoj blizini stambenih zona, ali i turističkih zona, jednu ovakvu park šumu. Naši građani Puntu Corrente smatraju svojim dnevnim boravkom, kad oni mogu prošetati i baviti se raznim aktivnostima u poslijepodnevnim, jutarnjim satima, nije bitno. A isto tako i naši gosti, kojih evo imamo jako puno, naglasimo samo da imamo uglavnom najviše broj noćenja ostvarujemo tijekom godine, ali naši gosti jako cijene ovu zonu koju ovdje imamo i koju oni mogu slobodno koristiti. Naime, turističke tvrtke pa i privatni iznajmljivači i mali hoteli i obrtnici, znači u svojim programima često nude i pakete boravka gdje se uključuju i aktivnosti u ovoj zoni. Znači to je za nas jedno neizrecivo blago koje svi jako cijene i to je jedna naša velika komparativna vrijednost. Katie Bisbee iz SAD-a, koju smo slučajno sreli na Punti, nije imala dvojbi kad smo je upitali zašto je za medeni mjesec izabrala Hrvatsku, Rovinj i Punta Corrente. Well, I've traveled to this is my 25th country, Croatia, and it's our honeymoon, and I wanted to go someplace beautiful and filled with nature. So I came here, and out of all the countries I've been to, Croatia's, I think, maybe the most beautiful place that we've ever been. The landscape, the natural environment here is unbelievable. It's gorgeous, it's pristine, and the Croatians have done a really good job of making sure that all of this public land is preserved and protected so that I can come here and enjoy your environment. Atraktivnost, destinacija, turistički proizvod, tržište nekretnina, brend, da, ali i mjesto u kojem živimo i radimo, družimo se, ostvarujemo svoje potrebe, stvaramo obitelj i podižemo djecu.